dočekali smo da jedna djevojčica iz Bosne i Hercegovine osvoji prvu nagradu u svijetu iz pisanja najljepšeg pisma, ovo je proljeće. Ja moram priznati da sam više nego obradovan i iskreno čestitam ovoj Nataši i njenim roditeljima, naravno, koji su zaslužni za njen uspjeh. I hoću da istaknem da nije jednostavno biti prvi u svijetu, prvi u razredu, u ulici, svojoj u školi, a kamoli prvi u svijetu. Znači jedan veliki uspjeh zbilja. I ovo obavezuje i društvenu zajednicu, a prije svega Hrvatske pošte Mostar, koje su dužne da u budućnosti povedu računa oko školovanja male Nataše i da kroz jednu vrstu stipendije pomognu njeno dalje usavršavanje u budućem radu i razvoju. Mislim da bi to bio jedan prigodan akt. Da će nastaviti pisanje tih pisama, svoj literarni rad i da će time promicati ne samo grad, nego i državu i sve nas ostale koji učestvujemo u svemu tome, u prvom redu djelatnike pošta, sva tri poštanska operatera koji su uz ogroman rad i zalaganje izorganizirali sve ostalo, a i kandidirali Natašino pismo za najljepše pismo na svijetu. Dobar dan, dragi gosti, dragi nastavnici i nastavnici, dragi roditelji i najdraži učenici. Dobrodošli u Mostar, u Hercegovinu. Zahvaljujem vam se u ime ovogodišnjeg domaćina Hrvatske pošte Mostar što ste došli na dodjelu nagrada Najljepše pismo mladih Bosne i Hercegovine za 2014. godinu. Tema natjecanja bila je Napiši pismo i opiši kako glazba utječe na naše živote. Svjetski poštanski savez, koji ove godine obilježava 140. obljetnicu postojanja, organizator je međunarodnog natjecanja u pisanju pisama za mlade do 15 godina, koje se prvi put organiziralo 1971. godine. Od tada su milijuni mladih ljudi sa svojim pismima bili dio ovog natjecanja. Svake godine Međunarodni ured Svjetskog poštanskog saveza izabere temu na koju će mladi pisati pisma, a države sudionice organiziraju natjecanje na državnoj razini preko svojih pošta uz podršku medija i ministarstava obrazovanja. Ja se zovem Miro Barnjak i bit ću voditelj današnje manifestacije. A sada obavještavam sve prisutne učenike. U svojim poklon paketima dobili su i razglednice i kemijske olovke, tako da mogu upisati svoje ime i prezime i mjesto iz kojeg dolaze.
jer je vezano za nagradnu igru, a kasnije ćemo pokupiti ove sve razglednice. Najljepše pismo Bosne i Hercegovine zajednički je projekt 3 pošte, a to su BiH pošta, Pošte Republike Srpske i Hrvatska pošta Mostar, koja je, kao što smo već i rekli, domaćin današnje svečane dodjele nagrada. Stoga pozivam gospođu Sanju Sabljić, predsjednicu Uprave Hrvatske pošte Mostar, da nam se pridruži na pozornici i uputi par pozdravnih riječi. Zahvaljujem. Poštovani gosti, dragi nagrađeni učenici, čast mi je i zadovoljstvo pozdraviti vas u ime Hrvatske pošte Mostar na svečanoj dodjeli nagrade za najljepše pismo mladih Bosne i Hercegovine. Broj pristiglih pisama na ovo natjecanje koje uz Hrvatsku poštu Mostar organiziraju Pošte Srpske i BiH pošta govori nam da mladi ljudi u našoj državi još uvijek rado pišu. Nadamo se da će to i dalje ostati, da će i dalje pisati lijepa pisma, a najbolja potvrda našega i vašega rada stigla nam je s međunarodnog natjecanja za najljepše pismo na svijetu. Tu nagradu je osvojila naša mostarka Nataša Milošević i time osvojila zlatnu medalju. Iskrene čestitke Nataši, njenoj obitelji, kao i nastavnici Nives Šumanović, a vama svima ostalima dobro nam došli, uživajte u programu i nadamo se da će vam biti lijepo. Hvala. Zahvaljujemo se gospođi Sabljić. Dakle, tema ovogodišnjeg natjecanja bila je napiši pismo i opiši kako glazba utječe na naše živote. Ukupni broj pristiglih pisama na adrese sva 3 BiH operatera je 1082 pisma. Pisanje pisama i danas u doba novih medija nije izgubilo svoj smisao. Ovo natjecanje ima posebnu draž jer je naša zemlja, kao što je rekla i gospođa Sabljić, ove godine osvojila prvo mjesto na međunarodnom natjecanju pisanja pisama u organizaciji Svjetskog poštanskog saveza sa sjedištem u Bernu u Švicarskoj, zahvaljujući našoj učenici iz Bosne i Hercegovine. No, mi krenimo redom sa današnjom dodjelom. Nema Čuke. Znate vi koji film najviše vole gledati? Psi. Lovci na poštare. A ja i moje kolege mi najviše volimo Povratak poštara. Jutros baš mi je bio gadan dan, evo vidi. Mali Čuk, nema ga šta vidjeti. Fifi, kaže njemu baka, neka njega voda. Fifi, gledaj pravo, Fifi, diži rep, Fifi, ne laj, Fifi vamo, Fifi tamo, Fifi jezik niže. Fifi hodi bliže, ja isto bliže, ali mali Čuko. Strašno. 1800 ugriza je bilo u Njemačkoj prošle godine. Pa vi sad vidite kako je nama poštarima. A jutros dan baš i nije počeo tako dobro. Donosim ja ovoj jednoj bakici tamo, onoj lijevoj ulici, pismo, ona na balkonu, rekao, evo, stiglo avionom, parkiram. Kaže ona, što lažeš? Vidiš da je na motoru. I onda sam zadnje pismo, popenjem se na Tugoj neboderima gore, 12. kat. Pozvonim cin. Otvara neki mali dječak. Ako puši. Rekao, dečko, jesu ti tata i mama doma? Jesu ti roditelji kući? Šta ti misliš? Međutim, da se mi vratimo ovim Čukama, samo da zabilježimo ovu štetu što mi je napravio. Već znam, ovo je bio Fifi, a ugrizao me dosad Rex, Ben, Toro, Medi, Lina, Gari, Luna. I sad kako bih se ja od toga obranio, pošto svi danas imamo ove nekakve aparatiće, jel? Ja sam čuo da ima antidok. I ovako
stisneš. I ništa, moraš tiho, otače gledati. Eto, to je to. I sad ja odo podijeliti još ove dvije, pa kad se vratim, reću vam radili. Ajde, Jesse! I ove godine prigodnim panoima s poštanskim markama nagradit će 5 škola iz kojih je poslano najviše pisama na adresu Hrvatske pošte Mostar. A to su sljedeće škole. Osnovna škola Ivan Goran Kovačić iz Livna. Osnovna škola Mije Čujića, Bukovica, Tomislavgrad. Osnovna škola Fra Stipan Vrljić, Sovići. Osnovna škola Marko Marulić, Prozor Rama i osnovna škola Petar Bakula, Mostar. S nama je danas ravnateljica osnovne škole Petar Bakula iz Mostara, gospođa Anela Vidačak, pa ću je zamoliti da mi se pridruži na sceni. Također pozivam gospodina Josipa Bulića, načelnika sektora za marketing i odnose s javnošću Hrvatske pošte Mostar, da uruči prigodni pano gospođi Vidačak. Pozivamo da nam se na sceni pridruže i učenici nagrađeni za kreativne radove, a to su Silvano Vučić, učenik osnovne škole Gromiljak iz Gromiljaka, i Belma Ramić, učenica prve osnovne škole iz Živinice. Nagradu za kreativni rad dobili su i učenici osnovne škole Georgij Stojkov Rakovski iz Banja Luke, koji nažalost danas nisu mogli doći s nama i biti ovdje, te će im nagrade biti uručene naknadno. Pozivam gospodina Delivoja Đerića, predsjedatelja Vijeća Agencije za poštanski promet Bosne i Hercegovine, da uruči njihove poklon pakete. Veliki da posvojite vi zlatnu medalju. Evo ga. Posvojite zlatnu medalju. Evo ga, svijeća. Evo i ovaj poklon od javnih poštanskih operatera. Djevojčica sa violinom je Katarina Šantić, učenica 3. osnovne glazbene škole Širokog Brijega, koju vodi nastavnica Snježana Rezić. Prvu skladbu na početku koju ste čuli je od skladatelja Pele Bartoka, pjesma i igra, a druga je od Wolfganga Amadeusa Mozarta, Valcer u G-duru. Nastavljamo sa našom dodjelom nagrada.
Narednih 7 učenika i učenica osvojilo je posebno priznanje i bit će nagrađeni MP4 playerima i poklon paketima. A to su sljedeći učenici i da nam se pridruže ovoj sceni. Anja Vukadinović, osnovna škola Vitez iz Viteza. Jelodina Hrvanović, osnovna škola Lukavac mjesto iz Lukavca. Erna Kukara, osnovna škola, druga osnovna škola Sekliže. Zatim Mija Biletić, osnovna škola Grominjak iz Grominjaka. Suzana Kučuk, osnovna škola Branko Radičević iz Banja Luke. Još dvoje nagrađenih učenika koji danas, nažalost, nisu sa nama, ali će im nagrade biti uručene naknadno, a to su Boris Belašević, osnovna škola Osman Nakaš iz Sarajeva i Jelena Pašić, osnovna škola Sveti Sava iz Kotorbaroša. Pozivam gospodina Franju Jakšića, člana uprave i izvršnog direktora za potporne funkcije Hrvatske pošte Mostar, da dodijeli prigodne nagrade. Pozdravimo ih jednim pljeskom. Jedan danas. A sve ovo je veliki, a ovo je tu bio mali. A za ovo je radilo. Zna neko engleski. Ja sam uključio. Ovako. I ništa, on odmah. Znači ovo piše antipas, ne antimas. Maus. Ovo je protiv miševa. Kako se kaže pas? Dog. Moram učiti engleski. Anti-dog. Anti-dog. Neće oni gledat film Društvo mrtvih poštara, ja vam kažem. Moram promijeniti sad ove face. Velimir Njirić, pšenični glumac Hrvatskog narodnog kazališta iz Mostara. A dragi prijatelji, veliki i mali, sada slijedi dodjela glavnih nagrada. Naš žiri odabrao je 3 najbolja pisma na temu Napiši pismo i opiši kako glazba utječe na naše živote. Ove nagrade, dakle, 3., 2. i 1., osim poklon paketa i tablet računala, donose i novčane nagrade učenicima i njihovim nastavnicima materinskog jezika. Dragi moji, moram spomenuti nastavnike koji svojim radom usmjeravaju djecu kroz godine školovanja i pozvati ih da im usade ljubav i želju za znanjem da bismo svi zajedno imali ljepšu i sretniju budućnost. Jer vi ste, djeco, naša budućnost. A ja ovom prigodom moram spomenuti i žiri koji ove godine nije imao nimalo lagan posao, a to su gospodin Dragan Marjanović, Mirsad Bečirbašić i Branislav Janković. A sada pozivam učenika Andreja Kozića, učenika osnovne škole Vuk Karadžić iz Banja Luke, da dođe i primi 3. nagradu. Pozdravimo jednim velikim pljeskom.
Nagrada iznosi 200 konvertibilnih maraka za učenika, poklon, paket i tablet računalo, a 100 konvertibilnih maraka za njegovu nastavnicu Biljanu Kela, koja danas nije nažalost s nama. Ja ću vam već u vremenu pročitati jedan kraći ulomak iz treće nagrađenog pisma. Nadam se da ćete ovo moje pismo obradovati kao i svako do sada. Znam da najviše voliš pisma, a e-mailove, SMS-ove i ostale novotarije nisu za tebe. Nekad sam se čudio tome, jer me u početku čekanje odgovora veoma nerviralo. Bio sam nestrpljiv i skoro bih i zaboravio šta sam ti pisao. Ali sve više uviđam da i to ima svojih draži. Ako nešto željno očekujem, ono dobija na cijeni i čini mi se da još više vrijedi. U ono u što sam siguran je i da ja željno iščekujem tvoje pismo kao i ti moje. I da ma kako to čudno zvučalo, čitajući ga čujem prekrasnu muziku. Do tada ću morati da se strpim i da budem uz tebe na već provjereni način svirajući. Mnogo te voli i pozdravlja tvoj najdraži i jedini unuk Andrej. Drugu nagradu stručni žiri dodjeljuje učeniku Omaru Krupiću iz osnovne škole 5. oktobar iz Sanskog mosta. Pozivam i njegovog nastavnika Hajrudina Čirkića da prime nagradu. Nagradu će uručiti gospodin Mujo Butković, generalni direktor javnog poduzeća BH Pošta. Novčana nagrada u iznosu od 300 konvertibilnih maraka, poklon, paket i tablet računalo i za nastavnika 100 konvertibilnih maraka. A evo jednog ulomka iz drugog nagrađenog pisma. Kao što vidiš, našu malu planetu muče velike nevolje. Muke, glad, ubijanja, ratovi. Velika je kriza nastupila u svijetu. Ratne zablasti su započele progoniti mir koji je polako iščezava iz svih dvorišta i sa ulica. Glad se sve više širi, a nesigurnost i strah sve više puštaju korijenje po cijeloj planeti. Kako smo tako lako napustili sve u što smo donedavno vjerovali? Gdje nam je nestala ljudskost? Zašto tako smiješno zvuče riječi kao što su plemenitost, ljubav, briga, ljudsko dostojanstvo? A sada, prije prve dodjele nagrade, molim vas za malo pozornosti. Prvo nagrađeno pismo pročitat će nam glumica Ajla Hamzić, članica Narodnog pozorišta iz Mostara. Drago proljeće. Iako su moje žice zakržljale i raštimane, sluh me još služi. Samo me je glas izdao. A kako i ne bi kada nepomično već godinama ležim u ovoj napuštenoj i prašnjavoj kolbi pokraj rijeke. Već sam izgubila nadu da će me netko pronaći, obrisati prašinu s mene i opet me vratiti u orkestar proljetnih vjesnika, za kojima su uvijek trčala djeca iz mog sela. Znam da si tu negdje u blizini, jer me ujutru probudi cvrkut ptica i žubor nemirne rijeke, te mi tako ostaje tračak nade, poput sunčevih zraka, koje se probijaju kroz pukotinu kolibe, da ću izaći na svjetlost dana i zasvirati prvu proljetnu melodiju. Često sanjam kišu i ona me uvijek podsjeti na mladost, kada sam putovala po festivalima. Ukrašavali su me svježe ubranim mimozama, a mog violinistu nagrađivali sitnišem i brojnim pohvalama. Sjećam se jedne bolesne djevojčice, koja je danima bespomoćno ležala na postelji i govorila ocu da bi joj jedino milozvučna melodija violine vratila vjeru i nadu ozdravljenja. Nesretni otac je prešao 100 kilometara da pronađe najboljeg violinistu, kako bi pomogao svojoj kćeri. To je bio jedan od najdirljivijih susreta s ljudima, i to ne običnim, nego najiskrenijim bićem, malenom djevojčicom koja je u svojim svijetlim očima boje morskih dubina zadržavala suze radosnice. Ne mogu zaboraviti ni vesele trenutke mog života.
Mnogobrojne serenade odsvirane pod prozorima zaljubljenih mladih djevojaka. Svatova čija su veselja upotpunjavali moji zvukovi. Čula sam od slučajnih prolaznika da je stigla neka nova vrsta glazbe i da je osvojila svijet. Sve manje se posjećuju koncertne dvorane, sve se manje pleše, igranke više ne postoje, a ulični svirači gotovo su iščezli. U zadnji čas, kad sam već izgubila posljednju nadu, pojavio se jedan stari ribar, koji u ovoj kolibi tražio izgubljeni pribor za ribolov. Umjesto njega pronašao je mene i kao pravi znalac pažljivo me izvukao ispod zatrpanih stvari, puhnuo prašinu s mog starog tijela, našao u blizini bačeno gudalo te prevukao njime po opuštenim žicama. Kada je čuo samo tupi jecaj, rekao je: "Evo još jedne moje vršnjakinje." Potom se nasmiješio poput snalažljivog trgovca i dodao: "Možda će nečemu i poslužiti." U trenutku sam se uplašila da ću završiti kao neki antikvitet ili kao potpala za vatru. Međutim, starac me pažljivo zamotao u tkaninu i odnio u svoju radionicu. Imala sam sreću, pomisli. Veseli ribar ne samo da je ribario, već je imao i skromnu radionicu za pravljenje čamaca. Tamo mi je zategnuo i naštimao žice, popravio i lakirao gudalo. Na kraju je provjerio zvuk i na moje veliko zadovoljstvo odsvirao jednu od mojih omiljenih kompozicija. U tom trenutku njegovo naborano lice je postalo ljepše, prozračnije i nekako sjetno. Kao da su se u njemu probudile mladalačke emocije. Napokon me je zapakirao u kutiju koju je sam napravio. Biće presretan kad ju vidi. Glasno je razmišljao ribar i uputio se u selo. Kada je došao pred jednu trošnu seosku kuću, ispred vrata ga je dočekao bosonogi dječak plave kose. Očito mu je to bio unuk, sudeći po snažnom zagrljaju i veselom poviku: "Djede, stigao si!" Dječak je imao samo djeda, koji se borio za njih obojicu, nesebičnom ljubavlju i ribolovom koji ih je hranio. Djed je znao za njegovu veliku ljubav, glazbu i snove da nauči svirati. Dječak je često maštao o predivnoj violini, sjajnoj poput dijamanata na toplim zrakama proljetnog sunca. Obično je od zelenih i glatkih travki pravio usnu harmoniku, a ostale instrumente od drveća iz okolnih šuma svoga zavičaja. On nikada nije imao pravi pravcati instrument, sve do tog dana kada je njegov stari djed, u želji da razveseli svog unučića, iz kutije izvadio violinu. Bio je tako sretan kada je ugledao taj čudnovati instrument, da ga je odmah uzeo u svoje nježne ručice i počeo svirati čarobnu melodiju koju do sad niko nije čuo. Seoski učitelj je saznao za njegov talent i pomogao mu poslavši ga na privatne sate violine u gradu. Njegov trud je urodio plodom, na prvom natjecanju koje mu je donijelo vrijednu nagradu i proslavilo ga među mnogim glazbenicima. Ali slava ga nije napravila oholim i nezahvalnim. U znak zahvalnosti u svom selu izgradio novu školu koja po njemu danas nosi njegovo ime. Djeda je učinio sretnim nižući uspjeh za uspjehom, tako da je starac svoje posljednje godine proveo prateći svog unuka. Tako sam ja, drago proljeće, promijenivši život jednog dječaka, nastavila putovati, veseliti ljude i njihova srca ispunjavati ljubav. Moja uloga bi bila zanemariva da iz mojih žica nisu izlazile najpoznatije svjetske melodije koje se slušaju i danas. Imena osoba koje su me vratile u život nisu važne, jer je samo važno da svi koji vole glazbu i stare vrijednosti stvaraju nove melodije koje i njemu i pažljivom slušatelju donose mir u duši, vjeru u ponovno rađanje i vječni život. Zauvijek tvoja prijateljica Violina. Ovogodišnji dobitnici na svjetskom nivou natjecanja bili su država Filipini koja je osvojila 3. nagradu
i Kina koja je osvojila drugu nagradu. Iako nisu sa nama, možemo ih pozdraviti jednim pljeskom. Ime, prezime. A sada pozivam dobitnicu prve nagrade na državnoj i međunarodnoj razini Natašu Milošević i njenu nastavnicu materinskog jezika Nives Šumanović, koje nam dolaze iz osnovne škole Petar Bakova iz Mostara, da nam se pridruži na sceni. Pozdravimo ih, jedni veliki pljesak. Nagradu uručuje gospođa Sanja Sabljić, predsjednica uprave Hrvatske pošte Mostar. Nagrada za najljepše pismo mladih Bosne i Hercegovine je tablet računalo, poklon paket i novčana nagrada u iznosu od 500 konvertibilnih maraka, a nagrada za nastavnicu je 100 konvertibilnih maraka. Zajedničko potkanje. Dragi prijatelji, s nama je danas i federalni ministar prometa i komunikacija, gospodin Enver Bijedić, te ga molim da nam se pridruži na sceni kako bi čestitao našoj pobjednici i uputio nam par pozdravnih riječi. Draga djeco, poštovani roditelji, nastavnici, mora da je divno danas biti roditelj Nataše Milošević. Ja želim da čestitam u srca našoj mladoj dobitnici. Nije jednostavno biti prvi u razredu, prvi u školi, u ulici, a kamoli prvi na svijetu. I to ovako jednom divnom radu, kao što smo malo prije čuli. Ja znači čestitam još jednom od srca na ovom uspjehu koji je zbilja veliki i obavezujem javne poštanske operatere iz ovog ministarstva, BiH pošte i Hrvatske pošte Mostar, da u buduće kroz stipendiranje, novčano stipendiranje, pomognu dalje školovanje, razvoj male Nataše Milošević, jer od ovakvog djeteta se može samo očekivati da će napraviti i uspjehe i u seniorskoj konkurenciji. Čestitam još jednom. Zahvaljujem se gospodinu ministru. A evo, osobno mislim da iz dana u dan potvrđujemo kako u našoj zemlji Bosni i Hercegovini imamo talentirane djece i ja se toplo nadam da ćemo mi odrasli sačuvati ljepote i draže ove države u kojoj će oni jednog dana u potpunosti moći se kreativno ostvariti i barem pristojno živjeti od svojih posla i svojih primanja. A sada sa nama je, u stvari sa svojim dolaskom nas je razveselio i gradonačelnik grada Mostara, gospodin Ljubo Bešlić, te ga pozivam da nam se pridruži ovdje na sceni i da čestita našoj dobitnici. Evo, ja bih iskoristio priliku da vas pozdravim, prije svega, drage učenike, vaše roditelje, vaše nastavnike, ravnatelje škola i posebno da se zahvalimo danas što ste nam priredili jedan ovakav predlijep dan. Ja se uistinu ovdje želim obratiti vama da vas pozdravim u ime svih građana grada Mostara, jer osobna je čast stajati pred mladim ljudima koji će sutra biti novi Nobelovci. Vi znate da Bosna i Hercegovina imala 2 Nobelovca i vjerujem da ćete vi upravo tim stazama krenuti i ostvariti ono što se na izgled nekada čini nemogućim. Hercegovina je uistinu i Bosna i Hercegovina mjesto odakle su mnogi talenti iznikli i ja vjerujem da ćete vi samo nastaviti baštiniti to i pokazati sve svoje sposobnosti onake kako ih i drugi cijene više nego mi sami što ih cijenimo.
ovaj današnji dan je dokaz toga i pobijediti jednu Kinu ili druge neke velike zemlje u svijetu je iznimna čast i velika obaveza za sve nas. Još jedan put hvala svim poštama u Bosni i Hercegovini i asocijaciji svjetskih pošta koji su nam priličili i omogućili da imamo jedno ovakvo natjecanje i da naši mladi ljudi imaju mogućnost da iskažu svoje talent. Iskrene čestitke i hvala vam svima. Sad Ševiću Bebiću i gradonačelniku Bešliću, a sada slijedi izvlačenje nagradne igre, pa pozivam našeg poštara Leuča da donese svoj torbu. Kučuk Suzana Banja Luka. Da dođe tu na scenu primiti poklon paket. Hvala. Dragi prijatelji, došli smo do kraja ovogodišnje dodjele nagrada za najljepše pismo u Bosni i Hercegovini. Tema za sljedeću 2015. godinu je napiši pismo u kakvom svijetu želiš odrasti. Pišite pisma jer ona su mostovi koji povezuju ljude. Zahvaljujem se ovom prigodom na kraju Hrvatskoj pošti Mostar, BH pošti i poštama Srpske, kao i svim učenicima i njihovim nastavnicima. Dragi roditelji, budite ponosni što imate ovakvu djecu. Hvala vam svima i pozivam sve nagrađene da dođu ovdje na scenu na zajedničko fotografiranje.